Slegli su se dojmovi svakako, stvarno nismo očekivali ovakvu podršku u Švicarskoj, je bila atmosfera kao da smo igrali doma. Stvarno jedna fantastična, nezaboravna atmosfera i zasluženo smo pobijedili, to je ono najbitnije. Sutra imamo priliku završiti jedan lijepi ciklus i zaokružiti ga jednom pobjedom i pokloniti navijačima našim pobjedu prije odlaska na odmor. A jesam, sigurno za jedan, ajmo reći, debi u seniorskoj reprezentaciji na ovako jednoj važnoj utakmici protiv Švicarske za prvo mjesto u kvalifikacijama. Mislim da nisam mogao očekivati bolji scenarij za samog sebe, ali evo, stvarno ispalo je sve na kraju super i pobjedili smo ono što je najvažnije. Ja mislim da sam izrazito zadovoljan sa svime. Stvarno, kad smo ušli u dvoranu nismo mogli vjerovati, gledamo i bilo je, ja mislim, više naših ljudi nego Švicaraca i stvarno bio osjećaj kao da smo igrali u Hrvatskoj, a ne u Švicarskoj. Pa ja mislim, kao i protiv Švicarske, jedna taktika, disciplina, jedan brzi, moderan rukomet i ne dopustiti im, naravno, da se razmašu i pokazati im da smo mi favoriti u ovoj utakmici i da hoćemo zaključiti, naravno, rukometnu sezonu sa pobjedom.